Dio anketiranih građana ne polaže previše nade u to kako se nešto u gradu može poboljšati nakon lokalnih izbora, no svakako smatraju kako se aktualna gradska vlast treba promijeniti. Što se tiče tih promjena, kogo dođe, sad će biti stvar. Ovo je na čelu sa HDZ-om. Dok on ne padne, u ovom gradu nema života. Pa od nove gradske vlasti pretpostavljamo, ako bude stara, neće biti nikakvih promjena. Ako bude kakva nova gradska vlast, ja bih očekivao, znači da naprave nešto konkretno, s obzirom da ja znam kako stvari stoje. 65. godine niko se nije dirao ni javnog prometa, ni prijevoza, ni cesta, ni ničega. Znači da bi nešto učinili konkretno za ovaj grad, za građane. Ostali su rekli koje su po njima najveće boljke grada u kojem žive i na koje probleme bi se nova ili stara gradska vlast trebala koncentrirati. Radit na uređenju grada, da bude na svjetskom nivou, da ne bude smeća. Pa evo, ja sam vam sa Šipana, sa Suđurđa i sa zanimanjem slijedimo ovu temu sa GUP-om, s novim MUP-om, da se bolje regulira novogradnja. Urednost grada, stanje u prometu, stanje sa zablokiranim ulicama, sa parkingom, da ja mogu sa djetetom proći po nogostupu, po cesti, da bi se trebalo malo izregulirati kako se gradi. A oni koji bi trebali biti pokretači političkih i društvenih promjena su nažalost u velikoj većini apolitični. Mladi smatraju kako se o njima rijetko razmišlja. Što god da rečem, svakako se ništa neće promijeniti. Sve ste isto vazda. Kakva misliš da je situacija i perspektiva za mlade u gradu? Trenutno veoma loše. Evo, da prije svega da kažem, neću izaći na izbore i neću za nikog glasova, jer mislim da su sve već ovo ljudi koji su i prije bili na vlasti, a da nisu ništa dobra za grad napravili. Samog javnog gradskog prijevoza do standarda života u gradu ima svega previše da bi se moglo obuhvatiti. Kakva je perspektiva za mlade? Loša, više i više mladih bježi vanka jer nema se poslova, pogotovo ne u gradu koji je jako baziran na turizam. Obraća li gradska uprava inače pozornost na mlade? Samo pred izbore. Izgleda kako će tko god da zasjedne na čelu grada imati pune ruke posla kako bi ispunio očekivanja građana koji vape za promjenama i poboljšanjem kvalitete života u nekoć jednom od najbogatijih gradova u Hrvatskoj.